Da li je takav relativni pad zapravo i u drugim, jel bi bilo logično da onda je u drugim sportovima? Nemam podatak. Ok, ali bilo bi mi logično. Logično da je, jer nogomet je i dalje uvjerljivo prvi. Međutim, radili smo, kad smo se dotaknuli te teme, radili smo s UEFA-om, odnosno UEFA radila u svim nacionalnim savezima zanimljivo istraživanje, prilično kvalitetno i između ostaloga o tom, o interesu nogometu, koliko se bavite nogometa, zašto ste odustali od nogometa, šta gledate od nogometa na televiziji itd. Nekoliko jako zanimljivih podataka u Hrvatskoj, a to je da smo da je nogomet na prvom mjestu od svih sportova koji se prate, najveći postotak je u Hrvatskoj. No, to sam više puta rekao u emisiji, da smo mi najveći ljubitelji nogometa na svijetu, da. Jer najviše se nogomet prati u Europi. Ne? To je jako zanimljivo i zanimljivo je da imamo najveći postotak ljudi kojima je važnija nacionalna reprezentacija od kluba. Što je zanimljivo? 67% u Hrvatskoj ljudi prema tom istraživanju smatra da je nacionalna reprezentacija mu važnija od kluba koji god to bio. Wow. Da. To je u Njemačkoj nezamislivo. Uvjerio najbolje jer ima dosta zemalja gdje je to ispod 50%. Da, jer ima dosta zemalja. Kod nas postoji jedna cijela regija koja je na 0%, koja je reprezentacija važna. Ali to je malo i do toga da, recimo, ima zemalja koje su regionalnije podijeljenije, ne? Španjolska, gdje ti stvarno imaš ono, mislim, tamo, ono, Katalunija se hoće odcijepiti već niz godina, ima Sijetu donedavno sa Baskima i tak dalje, te regionalne posebnosti. Njemačka praktički kao nacija ni ne postoji u strogom smislu riječi, ne, nego su objedinjeni isto relativno nedavno i tak dalje. S Hrvatskom je tu situacija malo posebna, plus bilo bi zanimljivo vidjeti kako se općenito taj postotak odnosi na postsocijalističke zemlje, imali to ne. A dobro, sad nećemo u te detalje. Što se ženskog nogometa tiče, tu je Hrvatska u velikom zaostatku, zaostatkom i Europe i svijeta. Ženski nogomet je najrazvijeniji u SAD-u, oni su prvi uhvatili tu priliku. Zanimljivo je, u SAD i Japan, to su nekako dvije skoro pa najuspješnije zemlje i najrazvijenije ženske. Zašto se tu Hrvatska ne uspija? Puno toga proizlazi iz nekog nasljeđa i mentaliteta i nogomet nije očito bio baš neki ženski sport prije i onda to polako ostaje. Znači, cure su više igrale odbojku, igrale su rukomet pa i košarku. Nogomet nekako je kao muški sport i dan danas, iako se to polako mijenja, percepcija je takva. I sad dok ti ne promjeniš bazu i dok ti ne uspiješ... A kako je HNS-u to bitno? HNS ne može se postaviti tako da kaže nama je pola svojih resursa i fokusa ćemo posvetiti ženskom nogometu, a pola muškom, jer jednostavno imate 110.000 muškaraca koji se bave tim sportom i 1.000 cura koji se bave tim sportom. I jednostavno onda odnos našeg fokusa ne može biti 50-50, niti 60-40. To je jasno, ali kad to pitam, onda se mislim prije svega, znaš, koliko je bitno, koje je tvoje osjećaj da je bitno ljudima u smislu ovo baš moje dojam da se svim živima fučka za ženski nogomet? Pa nije. Kako radim u nogometnom savezu, onda se upoznam i s puno ljudi koji su iz ženskog nogometa i koji guraju uglavnom taj kamen uzbrdo i bore ono, se i trude se. Usamljeni marginalci će. I nogometni savez je sigurno, ako se gleda nekako relativno izdvajanje i sve to, daje sve veću podršku i ima sve više ženskih selekcija i pokušava kroz nekakve razno razne grassroots aktivnosti povećati broj djevojčica, djevojaka koje se bave nogometom. Teško je preko noći to osjetiti na rezultatu reprezentacije, premda je ona imala poneki bljesak bolji od prosjeka. Mi smo recimo lani, što je sigurno dobar pokazatelj, naše U17 i U19 ženske reprezentacije su se prvi put i jedna i druga plasirale u elitna kola. Kvalifikacija za europsko prvenstvo. Znači, tu ima tih pomaka. Oni ne mogu biti takvi da sutradan Hrvatska konkurira za čak još ni za plasman na europsko ili svjetsko prvenstvo, ali se pomiče, vidi se jedan pozitivan trend. Može li se to malo ta krivulja uspraviti pa da to sve ide malo brže i kolika bi tu trebala biti ulaganja, teško je reći.